Otok Krab jedan je od otoka koji blagorečeno ne pripada nigdje već sam sebi. Zašto je to tako, otkrit ću vam kroz ovaj filmić. Na otoku Rabu prošlog se stoljeća, točnije 1987. godine, osnovalo folklorno društvo Rapski tanac, koje djeluje i danas, te sakuplja mnoge ljubitelje folklorne glazbe, pa tako i mlade plesače, po domaću tancarine. U sklopu folklora otoka Raba, gdje nam je već dobro poznati rapski tanac, nalazimo i stare napjeve. Nažalost, mladi na otoku Rabu ih ne prihvaćaju baš rado, a i nisu baš lagani za pjevati, pa su jedini pjevači koje sam uspjela pronaći za ovaj video, koje ćete također kasnije vidjeti, svi zašli već u pozne godine svoga života. Kako bih istražila što više o tome, a i vama što više približila ovu temu, dogovorila sam druženje s njima, koje smo zabilježili kamerom i bokalom finog crnog vina. A to ti se prije pjevalo ovako. I ja ti to znam objasniti jer sam ja hodila isto na ti tanci. Kad bi ljudi počeli čiti kuću, ne bi je završili, nego bi u onoj sve veličini, dok još nisu bili ovi pregradni zidovi, pustili tonci. I u jednoj prostoriji ti se plesalo, a u drugoj pivalo. E. I okolo bi ti ovako za sjedanje stavili sve okolo grede, tamo su ti divojke, matere su hodile s njima, a muški su većinom stali na noge i ono, čuješ, oni su većinom pili i tako, ono, savrčani to. A u drugoj prostoriji su se pjevale te pisme, te starinske pjesme. Aoj, divojko draga, dušo moja, draga mi je košuljica tvoja, pod košuljom one dvija boke, času moje milovale roke. Aj sjela mala naprod, zorči mali, pa se svojim dojkicama hvali. Dojke moje malene i lijepe, koja pipa prsti mu se lijepe. Otok Krab ima 7 sela, a od toga 4 različite pjevačke zone. Pod jednu zonu spadaju sela Barbat, Banjol, Palit i Mundanije, a Kampor, Lopar i Supetarska Draga imaju nešto drugačije napjeve. Ono po čemu se razlikuju napjevi tih zona jesu izmijenjeni tekstovi te ponekad i melodija. Tako, na primjer, jedni pjevaju Rabe grade, oko tebe voda, u tebi su cure koja goda, a drugi Rabe grade, oko tebe more, u tebi su cure ko jagode. Ono što je bitno za reći je da se gotovo svi napjevi pjevaju na istu melodiju, i to dvoglasno. Naravno, postoji različite vrste pjevanja napjeva, po mušku, kantanje i ojkanje.
Još samo folklorno društvo Rapski tanac iz Banjola održava tradiciju tanca i starinske pjesme. A poslije tanca družina se krijepi domaćim zalogajima kao što su štoklja i jaja, pršuta i sira, kruha pod peku itd. Svi glazbeni primjeri koje smo do sada čuli su iz sela Banjol, o kojem čak i pjevaju. Ajoj Banjole, dok ti me traje, čuvajmo tvoje običaje. Ajoj Banjole, selo na mi. Kanje je kod nas, to je bliže Lici, odnosno Zagori. E, to je ono, dakle, nama to došlo, ne. E, bliže ne Lici, nego ovom podveljevinskom dijelu, odnosno Ravnim Kotarima i tako. To je došlo odtamo, ne preko, vjerovatno preko Pala ili ne. A kantanje je opet drugačije, to su kod nas i u tri, u četiri, ali obično ide u dva. A na ovo bojim se da više niko to ne piva. To je duboko staro i to su ljudi ostavili dosta, jer to je specifično, to je trebalo znat pjevati. To vam Dalmatinska Zagora jako puno ima. Čujte, ja sam prvi CD napravio, on je gotovo cijeli napravljen u tom starinskom načinu pjevanja, tom melasu starine. No, međutim, život ide dalje i ne mogu, ja nisam institucija kao neke druge, nisam folklor, nisam samo pjevačka kompanija Tiki. Folklor je taj koji čuva tu u igri i pjevanju, čuva tu tradiciju, a mi smo drugom, ja sam prvom CD-u napisao pjesme koje se uvezane dosta na to slično pjevanje na starinu. A čujte, mi u starinskom pjevanju ima 2-3 žargona pjevanja, ono način pjevanja, odnosno način pjevanja. Način pjevanja je to na ovo, pa na kantanje, pa ima još 2-3 pjevanja. Malo ima tu i ličkih i malo poludalmatinskih, onda crkvenog pjevanja i tako. To smo u prvom CD-u obuhvatili. No, međutim, šta je bila moja ideja? Ideja vodilja mi je bila da ja kroz 4-5 godine stvorim jednu evoluciju u skraćenom obliku. Jer od moje mladosti, znači prije 50 godina, 40-50 godina, ima 70 godina, manje jedno. Znači, prije 50 godina mi smo pjevali pisme naših didova, naših predaka. I od tad je nastao jedan muk. Nastala jedna praznina. Folklor se bavi tom didovima od tad pa dalje, a novih pjesama u ovom kraju, na otoku Rabu, što smo i prošli put razgovarali, negdje od Krka pa tu do Ravnih Kotara, mi smo jedno slijepo crijevo, jedno slijepo črivo, onako po domaći rečeno je, i nismo imali pisanje pjesma u tom stihu, pa to vam piše i ovom unutra, da. Ja se njih vajem. Najprije su naše babe bile, al se nisu oholo nosile, suknje su i pokrivače bile. Žensku narodnu nošnju dijelimo na dva razdoblja, nošnju starijeg i novijeg vijeka. Nošnja novijeg vijeka se mijenjala s vremenom, ali ništa značajnije. Na glavi se nosi pacol, marama, od fine vune ili plave podloge ukrašene crvenim ili zelenim ružama.
Facol se također nosi i oko vrata. Na ušima su starinski rećini, naošnice, a oko vrata crveni kural, koraljna ogrlica. Košulja je bijela sa širokim dugim rukavima, te se danas nosi kamižot, neka vrsta haljine, crne boje sa ramenom bez rukava. Gornji dio mu je uzak uz gornji dio tijela, a oko pasa je stisnut i onda se zvonasto širi od pasa prema dolje na faldan s puno uskih faldica, složen kao lepeza. Preko kamižota oko pasa kurdelom, pasicom, je zavezana traversa od finog materijala, crvenom podlogom ukrašenom zelenim i bijelim cvjetićima. Ispod kamižota se nosi bijela fašica, podsuknja, obrubljena bijelim merlićima. Na nogama se nose kožnati opanci ili sandale, a oko pasa se veže ukrasna kanica, a ispod kanice bijeli facolić ili ukrašeni svileni facoli. Na kosi se sa strane nosila mortela, biljka koja služi umjesto parfema. Nošnja starijeg vijeka postoji još od prije 100 godina, a razlika je vidljiva. Umjesto kamižota je vunena suknja kafene boje, na glavi se nosi bijela peča, a zimi iznad košulje se nosila vunena guća. Muška narodna nošnja se kroz vrijeme također mijenjala. Bijela košulja ukrašena na prsima i kularinu crvenim merlićima, ukrasima. Zatim suknene ili od platna modre gaće, brageše koje se opasuju kanicom, pasicom. Preko košulje dolazi jačerma ili kražot modre boje bez rukava ukrašena prsima. Na kražotu su jedna ili dvije taškice, džepići, gdje se stavljala murtela da miriše roba. Danas murtela ili galofar stavlja oko uha. Jačerma se kovčala sa velikim jažulama, a na noge se oblačilo bijele bičve isprepletene od vune, a povrh njih se obuvali opanci prije od učinjene kože, remika, kasnije su ih radili opančari. Glavu muški pokriva crvenom plitkom kapicom, fesićem. S kapice vise crne trake, resice, a na vrhu je ukrašena maslinovom grančicom. A sad zapivajmo svi! Alam! Aj napimo se vinca crvena. Yeah.